Bez obzira na vrtoglavo visok proračun iz grada smatraju kako je potrebno uzeti i namjenski kredit. No postavlja se pitanje na što odlazi novac iz proračuna. Dakle, proračun grada Dubrovnika je slojevit i naravno obzirom na potrebe grada Dubrovnika potrebno je uzeti kreditno zaduženje jer veliki značajni financijski projekti se sigurno ne mogu realizirati iz tekućih sredstava grada Dubrovnika. Iz grada kažu kako imaju brojne obveze. Od sufinanciranja sporta, sportskih udruga, sufinanciranja osnovnoškolskog obrazovanja, preškolskog obrazovanja, socijalnih mjera za građane, osiguravanja brojnih drugih dotacija unutar postojećeg proračuna. Dijelom se financiraju i manji investicijski projekti i samim tim su sredstva grada Dubrovnika iscrpljena. Unatoč brojnim obvezama kredit je potrebno uzeti zbog kapitalnih projekata. Mi smo se odlučili za kreditno zaduženje, ali isključivo velikih značajnih kapitalnih projekata koji će realizacijom osigurati da isti budu u službi grada i građana najmanje 25-30 godina, a i dulje, dakle daleko nakon što istekne kreditna obveza. Prijedlog odluke o zaduživanju grada Dubrovnika naći će se na sljedećoj sjednici gradskog vijeća u ponedjeljak 28. svibnja.